oslobađanje novih ulagača u nove tehnologije od gradskih poreza prvi osnovni uvjet razvoja grada, jer bez novih ulaganja i zapošljavanja definitivno je nešto, definitivno će Rijeka u svakom slučaju stati. To je nešto što je jedno od ključnih točaka i mog programa i programa Liste, zato što je naravno jasno da je potrebno poduzetnike rasteretiti da bi oni mogli onda ulagati i zapošljavati, a posebno one koji ulažu u nove tehnologije, koje zapošljavaju stručnjake i kojima zapravo, ako toga nema, je alternativa naravno odlazak iz grada. Mi smo napravili jednu anketu na uzorku od 1000 građana da vidimo kako građani dišu po ovom pitanju i došli smo do podataka da 51,4% građana smatra da oslobađanje od gradskih poreza, pri tome mislim na prireze i na komunalne naknade u prvih nekoliko godina poslovanja, je najbolji način da se poduzetnicima pomogne. Ovo je jedna točka u mom programu, odnosno u mjerama Liste za Rijeku, koja zapravo na taj način misli potaknuti jedan razvojni ciklus i razvojni put u kojem bi smjeru trebali ići svi zajedno. Zapravo se radi o prijedlogu dopune odluke o komunalnoj naknadi prema kojoj bi se uvelo pravo na djelomično ili potpuno oslobođenje od plaćanja komunalne naknade za nove ulagače na području grada Rijeke u području djelatnosti IT sektora, dakle informatičke tehnologije i prerađivačko-proizvodna industrija, s time da bi onaj prag ulaganja nakon kojeg bi bili oslobođeni od plaćanja komunalne naknade iznosio 1 milijun kuna za IT sektor i 3 milijuna kuna za prerađivačko proizvodnu djelatnost. Ono što je specifičnost ovog prijedloga je da je to ujedno i naš program i program kandidatkinje za gradonačelnicu grada Rijeke, koji bi se pred vijećnicima trebao naći i prije izbora, s obzirom da je prijedlog upućen, kao što sam rekao, na e-konsultacije i stigne se pojaviti pred vijećnicima negdje najvjerojatnije na zadnjoj sjednici u ovom mandatu. Mislim da je dobro da se pojavi još u ovom mandatu. Slušat ćete, ali ste i počeli slušati jako puno obećanja od raznih kandidata koji se kandidiraju na novim izborima, čak i od onih opcija koje u protekle 4 godine se baš i nisu iskazale sa puno svojih prijedloga, i onda mislim da je jako bitno da sada građani i prije izbora, za vrijeme predizborne kampanje, vide kako će se vijećnici opredijeliti po pitanju poticanja poduzetništva, da li je to stvarno njihovo opredjeljenje ili se time bave samo za vrijeme predizbornih kampanja.